tako što bi ministar još nije rekao, što naravno ne isključuje da neće kazati, ali čuli ste danas i premijera, dakle, otvoreni smo za socijalni dijalog, svakako poslije turističke sezone nastavljamo pregovore, a što će sindikat tražiti, čuli ste i sada, dakle, prvenstveno solidarnost prema onima koji imaju najmanje plaće, mi nakon ovoga krećemo u pregovore za granske ugovore, prema tome, dakle, korak po korak. Mislim da je ovo definitivno jedno priznanje i svim, dakle, reprezentativnim sindikatima od strane Vlade Republike Hrvatske da se poboljšaju uvjeti za sve službenike, a isto tako, dakle, i dokaz kontinuiteta, sve ono što je Vlada prije učinila kroz poreznu reformu i povećanje osobnog odbitka, smanjenje stopa poreza na dohodak. Evo, ovo je još jedan korak da potvrdim da je Hrvatska zasigurno socijalno osviještena država. Hvala lijepo. Pa dakle, mislim da već idući tjedan imam sastanak s njima. Prvo želim čuti na sastanku što to oni traže, ne da se komuniciramo preko medija. Naravno da sve ovo što se do sad učinilo, što je Vlada postigla, da daje nekako nadu da ćemo postići sve sporazume i dalje. Naravno i u pregovorima sa sindikatima, ali traženju zahtjeva predstavnika HUP-a.